uz Zagrebačku županiju i općinu Pušću kao pokrovitelje te ZFM i Televiziju Zapad kao medijske pokrovitelje, Kulturno-umjetničko društvo Pušća priredilo je ovogodišnju Etno Pušću. Manifestacija je održana po 16. put. Prije što je počela je bilo fenomenalno. Da, krenuli smo sa nekakvom tradicionalnim fotografiranjem na trgu, vidjeli ste koliko se društava okupilo, došli su nam prijatelji iz Like, iz Slavonije, iz Strmca, iz Zagreba. Nadam se da ćemo uživati večeras u tom bogatstvu nošnji i pjesme i plesa. Priredba je okupila nekoliko stotina izvođača i posjetitelja. Kulturno-umjetnička društva izvela su svoj program te pokazala izvanrednu i bogatu baštinu, pjesme, ples i običaje iz raznih krajeva Hrvatske. Dolazite iz Ravnih Kotara, nije samo. Nije. Evo, iz Krševite Like, tako rekuće, iz podno Velebita, jednog malog sela, ne mogu reći malog, ali sela Kuterevo koje je jako vrijedno, poznato po, znači, izradi, stoljetne izradi tradicijske tamburice, dangubice, drvenarije razne i tako da. Iz Zagreba, iz Zagrebačkog Prigorja. Evo, večeras ste to na ovom preglasnom susretu. Čim nastupate, kaj ćete izvesti i naravno pa neće o kudu. Pa evo ga, mi ćemo izvesti i pokazati što se dela, što se pjeva, kako se pjeva, kako se pleše, kako se oblači i kako se nekad oblačilo i pjevalo u Zagrebačkom Prigorju iz Remeta. Djelujemo kao takvi već 30 godina. Izvornim folklorom se bavimo, znači pralje, snuboki, ženidbe, naša divna nošnja koja je nezamjenjiva, čuva se i preko 100 godina. To je naš život. Pušite li će nas napravili ruse prije opće nastupanja pravog? Pa ovo je uobičajno, nije to nikakav poseban rusvaj. Došli smo se ovdje na poziv prijatelja, odazvali se i došli na nastupati. Pa evo, prije nastupa moramo se zagrijati. Ovo je samo jedno zagrijavanje. Ove godine Kulturno-umjetničko društvo Pušća ponovno je uspjelo u pripremi ovog folklornog događaja. Za stanovnicima Pušće, uslijed epidemije, dvije su godine stanke. Vidim da su dočekani, da ste stvarno svi ono ko familija na velika. Da, jesmo ko familija. Evo, super je da se nisu izgubili. Ja sam očekivala da će se barem jedno društvo izgubiti po našim bregima, ali nisu, svi su stigli sretno i na vrijeme. I zbog toga smo baš onako zadovoljni i nadam se da ćemo nastaviti dalje svake godine. Malo smo dvije godine bili radi korone u stanci, ali po društvima i po osmisima na licima se vidi da smo svi jedva čekali ponovno okupljenje. Ovogodišnja Etno Pušća dočekana je s velikim nestrpljenjem. Općinu su posjetili folklorna izvorna skupina Remete, kulturno-umjetnička društva Strmec, Dangubice, Klas, Čiče, pjevačka skupina Ivančice, kulturno-umjetničkog društva Kupljenovo i Kud Šokadija iz Trizivojne. Kud je ovako iz blizini Đakovštine, Kud Šokadija Strizivojna. Evo, nedavno smo bili na RTL-u, ali već ne po prvi puta, nego kao najduža ulica u Hrvatskoj, pa po tome evo spominjem. Znači, najduža ulica u Hrvatskoj, Braće Radića, 7,8 km, 10-11 km smo udaljeni od Đakova i zadnje smo selo koje graniči sa dvije županije, Brodsko-posavskom i Vukovarsko-srijemskom, znači pripadamo Osječko-baranjskoj županiji. Kud dosta velik, koji djeluje od 74. godine, ali zadnjih 20 godina sa velikim
velikim radom i velikim uspjesima, iako moram reći da smo danas malo i desetkovani, s obzirom da znate šta je u Slavoniji, danas su Kolinja, Sinjokolje i to sve skupa, prema tome malo smo desetkovani, ali to nije bio razlog da ne dođemo ovdje. Nošnje su većinom autohtone. Autohtone nošnje, autohtone, da bi se sačuvale izvorne, postoje vjerne replike, baš iz tog razloga da bi se sačuvale izvorne, jer nekad davno, nažalost, su se naši stari dedi i bake ukapali u tim nošnjama. Evo, a da bi sačuvali naše običaje, našu tradiciju, mi smo čuvari naših običaja, tradicije u pjesmi, plesu i izgovoru, kajkavskom izričaju. Neki glas mi kruže da je Feder poznati nastao po uzoru na Danguse. Pa ne znam, iskreno, evo, to su neka nagađanja, neki nagađa da je Dangubica nešto na Slavoniji, neki kažu da je iz Like nešto na Slavoniju, to su nagađanja, a mi znamo da je to kod nas stoljećima, tako da eto, održavamo to kako treba, jel, kako ide. O uspjehu Etno Pušće 2022. godine svjedočili su prepuna dvorana i odlično raspoloženje.